Ali mladi ne gube vjeru u petrinjsko bolje sutra. Skupina umjetnika okupila se i napisala pjesmu za ranjenu Petrinju, koju će premijerno izvesti u Dnevniku Nove TV. S njime je i naša Mateja Ćorić. Mateja, što glazbenici poručuju ovom pjesmom? Poručuju svim stanovnicima Petrinje glavu gore. Nije lako gledati svoj rodni grad koji 2 mjeseca nakon potresa izgleda ovako. S nama je glazbenik Saša. Evo, svi govore o iseljavanju iz Petrinje. Vi upravo govorite suprotno. Kažete, rodit će se novi klinci, zvaće se Petrinjci. Odakle crpite taj pozitivizam i optimizam? Pa iz našeg grada. Meni je jako žao što se o našem gradu već dugo govori kao gradu duhova. On sigurno nije grad duhova, nego živih i pozitivnih ljudi i ovdje će se zaista ponovno rađati naša djeca. Ali ovaj kraj nekako i prije potresa odumirao. Što mislite, treba li se situacija vratiti na onu situaciju prije potresa ili je Petrinji potreban jedan novi zamah? Pa Petrinji je svakako potreban jedan novi zamah, novi impuls. Mislim da ovdje ima dovoljno snage i volje i da sa našim zajedništvom upravo to možemo postići. Ovu pjesmu zapravo stvaralo je 20 umjetnika i svi se umjetnici tu iz Petrinje. Da, svi su domaći ljudi Petrinjci, zajedno smo se organizirali, okupili. Mi smo zapravo jako dobri prijatelji, dugo se godinama poznamo, volimo glazbu i htjeli smo prenesti tu pozitivnu notu svom gradu i našim sugrađanima. Ali jednu humanitarnu notu, o čemu se radi? Najradije bi htjeli pomoći svima, ali to jednostavno nije moguće i stoga smo se odlučili pomoći udruzi Mala kuća iz Petrinje. To je udruga koja se bavi sa djecom sa problemima u razvoju i ovom prilikom ih pozdravljamo jednako kao i sve gledatelje Nove TV. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Čuli ste, dragi gledatelji, oni vjeruju, ovi mladi, u bolje sutra. Kako to bolje sutra zvuči u pjesmi? Poslušajte. Kad padne mrak i tama prekrije ulice i krovove, digni glavu gore, jer nitko ne smije uzeti ti nadu i snove. Petrinjskim uskim stazama hrabro podari korake, one će te vratiti na put. Ustori, zastani i slušaj, to lipe govore o gradu koji ćemo podignut. Eto, čuli smo ovaj petrinjski optimizam. Hvala ti, bila je ovo Mateja Ćorić.